prijem mladih judoka u općini Pušća, edukacija zaprešičkih vrtićanaca o prometu, održana radionica izrade podsusedske cvjetne košarice. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Gledate vijesti televizije Zapad. U Pušći je načelnik Filip Bernardić primio mlade sportaše koji u džudu ostvaruju sjajne rezultate. Mogu li oni pokrenuti svoje vršnjake da se više uključe u bavljanje sportom, u ovom slučaju džudom? Pogledajte u prilogu. U Pušći je načelnik Filip Bernardić primio mlade sportaše koji u džudu ostvaruju sjajne rezultate. Mogu li oni pokrenuti svoje vršnjake da se više uključe u džudo? Općina Pušća i načelnik Filip Bernardić podržavaju mlade sportaše koji postižu odlične rezultate na raznim natjecanjima. Smo ih prvo jer su ostvarili zavidne rezultate u džudu, kako na županijskoj, tako i na državnoj razini. Evo, pa samim time i mi kao općina smo to prepoznali, pa evo i nekakva financijska sredstva koja su u proračunu osigurana, budemo im dodijelili da im bude lakše dalje trenirati i naravno ostvarivati i dalje ovakve kvalitetne i dobre rezultate. Shodno tome, ovaj puta je načelnik Bernardić u prostorijama općine Pušće primio Patrika, Davida i Ivu. Pa evo, nastavno na prošli tjedan kad smo darivali najmlađe, sad smo došli do ovih malo starijih, ali to je sve ono na tragu toga da, evo, djeca su naša budućnost, to je budućnost naše Pušće i mislim da svaki Pušćan treba i mora biti ponosan na rezultate ovih mladih džudaša, kojima svakako želim još više uspjeha i što boljih rezultata u budućnosti. Mladi Patrik kaže da je džudo počeo trenirati 3 godine, sada ima 12 godina i do sada je osvojio 14 medalja na različitim natjecanjima. Imam 14 medalja, bio sam na oko 20 natjecanja negdje iz džuda. Njegov brat, David, kaže da je džudo počeo trenirati s 4 godine, sada ima 14 godina i voli trenirati džudo. Baš se ne natječem, ali prije sam se dosta natjecao. Nisam išao izvan Hrvatske, ali volim trenirati džudo i zadovoljan sam u klubu. Iva pa kaže kako džudo trenirao 4. godine, sada ima 15 i želja bi postati hrvatska reprezentativka. Sa državnog imam osvojenu brončanu medalju. Sa županijskih natjecanja imam, ja mislim, 3 srebrne medalje, 1 zlatnu. Cilj mi je upast u reprezentaciju kad postanem kadet. Trenutno sam mlađi kadet, izlazna godina. Načelnik Bernardić je zahvalio mladim sportašima što su na natjecanjima promovirali općinu Pušća te obećao da će pomoći kako bi džudo bio masovniji sport na području općine Pušća. Nadam se da je ovo neka prva stepenica ka tome da neki drugi, još mlađi od njih ili jednako stari, prepoznaju džudo kao jedan kvalitetan i dobar sport, pa samim time odluče se i time baviti. Kad vide evo, da i općina podržava i druge sportove, da ne bi sad neki rekli da je samo to nogomet, nego evo, stvarno pokušavamo napraviti nekakvu jednakost u tome svemu skupa i dati svima nekako jedan dio kolača. Naravno da uvijek neko bude dobio malo veći, neko malo manji, ali evo, ponavljam se, trudit ćemo se zadovoljiti potrebe svih sportaša, svih mladih, pametnih ljudi na našoj općini. U obilježavanju tjedna mobilnosti u Zaprešiću sudjelovali su i vrtićanci. Oni su se uz pratnju policijskih službenika s kacigama na glavama prošetali od Trga Ivana Pavla do Novih Dvora. Povodom obilježavanja tjedna mobilnosti, na Trgu Ivana Pavla u Zaprešiću okupila su se djeca iz zaprešičkih vrtića Vrtuljak i Maslačak, koje je policijska službenica upoznala s opasnostima u prometu te zaštitnom opremom. Ne bi li ih upozorili na važnost nošenja kaciga zaštitne opreme na biciklima, na romobilima, svim onim napravama koje koriste u prometu. Uključila se i naša policijska postaja, proći malu edukaciju, nakon toga će se prošetati centrom grada, upoznati vertikalnu i horizontalnu prometnu signalizaciju i na kraju ćemo završiti u Novim Dvorima gdje će ih eto, jedna naša predavačica upoznati sa povijšću Novih Dvora, s tim kako se onda živjelo, pa na neki način i na koji način se u ono doba i prometovalo.
Moj zadatak danas je malo predstaviti ovo imanje, zapravo bana Josipa Jelačića, ali i način kako je ban koristio prijevoz. U ono doba kad su se koristile kočije, diližanse, kad nije bilo kao danas prijevoza u moderno doba, pa evo imam i ovdje jedan rekvizit koji su možda neke druge žene koristile u prošlosti. Zapravo kako je to izgledalo? Pa bilo je drugačije nego danas. Bilo je puno prašine, puno dima, dugo se putovalo. U tim diližansama naravno bio je kočijaš, ljudi su putovali iza, a prtljaga se nosila gore. I pošta je dolazila jednom tjedno, nije to i bilo kao danas ili poruka koja dođe na mobitel u sekundi. To je malo bilo onako iščekivanje. Nisu se koristile kacige? Ne, ali evo drago mi je da djeca iz dječjeg vrtića Maslačak i Vrtuljak danas imaju kacige i to im je bilo, inače i imali su predavanje sa policajcem, ali mi nastavljamo dalje sa programom. Stani, idu djeca, stop! Grad Zaprešić posljednjih je godina mnogo uložio u sigurnost u prometu, posebice djece. U zadnjih nekoliko godina mislim da smo podosta učinili kako u urbanom, tako i u ruralnom dijelu grada. Velik broj uspornika je postavljen. Mi smo u proračunu za iduću godinu već uplanirali 800.000 kuna za nabavu kamera, ne bili usporili promet u gradu i učinili zapravo grad sigurnim ne samo za djecu, nego za sve naše stanovnike. Osobito su nam u fokusu odgojno-obrazovne ustanove, ispred kojih, kao što znate, su već postavljeni uspornici, negdje su i kamere. Evo, radimo na to da djeci bude sigurno u gradu. Zaprešić je na putu da do kraja godine postane grad prijatelj djece, što s mnogobrojnim aktivnostima poput ove sigurno i zaslužuje. Dvanaestu godinu zaredom na ispraćaju ljeta na glavnom trgu u Podsusedu održana je radionica pletenja podsusedskog ljetnog suvenira, podsusedske cvjetne košarice. Radi se o najpoznatijem suveniru i simbolu podsusedskog kraja. I ove godine u Podsusedu se održala radionica izrade jednog od najpoznatijih simbola i suvenira ovog kraja, podsusedske cvjetne košarice. Izrada košarice datira iz razdoblja između dva rata, kada je Podsused bio omiljeno izletište Zagrepčana. Znači, za napraviti jednu košaricu potrebno je 7 stabljika ove biljke sitina, koje onda preplećemo jednu preko druge u koncentričnim krugovima, budući da ih je neparan broj, dobijemo 7 stranica, koje onda podižemo na visinu od 5 do 7 cm i za kraj nam treba ostati ovako dugačka jedna stabljičica kako bi je mogli na vrhu vezati da košaricu možemo okititi. A upravo su one služile nekad davno da se može po 10 košarica staviti na jedan štap kako bi se moglo ići po gostionicama u Podsusedu i na stajalištu Samoborčaka prodavati izletnicima. Obala Save je poslužila kao prirodno stanište biljci od koje se košarica izrađuje, dok se u nju stavlja cvijeće ovisno o vremenu cvatnje od bazge pa sve do vrtne ruže. Glavni materijal za izradu košarice je ova biljka koju držim u ruci. Ona se zove sitina i ima je sada najčešće, zapravo zadnjih par godina je beremo oko jezera u Zaprešiću. Mi sada improviziramo, stavljamo što nam donesu ili što nabavimo u neposrednoj blizini. Nekad davno pratilo se zapravo cvijeće koje je raslo u neposrednoj blizini Save, pa je za podlagu znao u ovo doba biti bujas. Na samom početku to je bila bazga, jer su to veliki cvjetovi i oni vrlo brzo zapune samu košaricu i gore su obično bile vrtne crvene ruže. Radionice pletenja podsusedske cvjetne košarice osiguravaju održivost suvenira putem edukacije, te promicanje i prenošenje tradicije na mlađe generacije. Dolazim svake godine od kad sam bila mala. Na košarici sam doduše naučila plest tek negdje 2018. Do tad nisam znala. Nije toliko komplicirano, samo ja se uvijek pomiješam zato što ima 7 trstika koje pletamo u krug. Ja uvijek nekako zbrljam, zpetljam, no na kraju sad mi napokon dobro ide. U početku je potrebno baš možda čak i sa manjim stabljičicama raditi košaricu zato što se može pobrčkati redoslijed prebacivanja grane na granu i onda dođe do toga da jedna ili dvije ispadnu iz košarice. Načelno je potrebno je barem 7 do 8 puta samostalno napraviti da bi košarica bila uspješno svladana. A oni spretniji, ne znam kako, od prve u 10 minuta i naprave baš onako kako treba biti.
Tužno je da ove godine bio izrazito slab interes za navedenu radionicu, s obzirom na njezinu veliku vrijednost u očuvanju ove stare i prepoznatljive tradicije. Posebno pak žalosti izostanak onih najmlađih, za koje ona je osmišljena, pogotovo s obzirom na blizinu osnovne škole i vrtića, ali i samog mjesnog odbora ispred kojeg se nitko nije pojavio. Sutra se na području grada Zagreba, Zagrebačke i Krapinsko-Zagorske županije očekuje pretežno sunčano vrijeme tijekom cijelog dana. Jutarnje temperature kretat će se oko 5 stupnjeva, a na nekim područjima moguća je i magla. Najviša dnevna temperatura na području grada Zagreba dosezat će 20 stupnjeva, Velike Gorice i Zaprešića 19, te Krapine 18 Celzijevih stupnjeva. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Informativni program pratite i u 20 sati u Zapadnom dnevniku. Do tada, lijep pozdrav!